smatram da član, bošnjački član u predsjedništvu mora biti osoba koja je u stanju da napravi slogu u bošnjačkom korpusu. Dakle, jedna elastična osoba koja ima dobre odnose sa svim relevantnim bošnjacima u ovoj zemlji. To je prvo. I mislim da to itekako mogu raditi. Sadašnje stanje po tom pitanju depresivno. Zatim, popravkom atmosfere u samom predsjedništvu, ostvarenjem dijaloga, dogovora, fokusiranjem na pitanja, na set pitanja gdje možemo doći do dogovora, ne ići na pitanja gdje ćemo doći do konflikta.